Srećem se vraća ovdje. Tako da ovaj put toga, ono što je mogućnost, tamo je prosim sad. Evo, dragi prijatelji, srdačan pozdrav iz Bosanske Otoke. Danas smo ovdje u posjeti dragim ljudima, pa evo par kadrova samo da vidite kako to sve lijepo izgleda. Bučkovac, tamo je posljedno. Mjesec oktobar je, pa malo je to sve pusto, a svakako za vrijeme ljetnih praznika da ovo bude puno i krcato od naših ljudi koji su u inostranstvu svakako. Toliko iz Bosanske Otoke za ovaj video, a vi svakako ostanite dalje uz YouTube kanal Meri i porodica. Svako dobro.